Cilj radionica u okviru izložbe Srebrenice je približiti mladim zainteresiranim naraštajima slikarstvo, tehniku i metodologiju kojom se umjetnik Mersad Berber služi u svom stvaralaštvu. Slikanjem i kombiniranjem kolaža i boje, tehnikom kojom se koristio i sam Berber, učesnici kreativno iznose lični doživljaj izložbe i originalnih umjetničkih djela sa kojim su suočeni u muzejskom prostoru. Način na koji mi radimo s djecom ovdje je u stvari kroz jedan vođeni dijalog u kojem se djeca podstiču da iznesu svoje subjektivno mišljenje o umjetnosti, što je vrlo bitno temeljeno na osnovu onoga što konkretno vide unutar umjetničkog dijela. I to je taj segment koji u stvari razvija kritičko razmišljanje. U srebreničkom ciklusu Mersada Berbera djeca su imala priliku da putem boja, formi i oblika u stvari uoče univerzalnu bol i patnju koja je posljedica ratnog stradanja. Crtam kao most i okolo kao ono, kako se reći, lišće kao i kao šuma, tako nekako. Šta si ti sve naučila na ovoj radionici? Naučila sam nešto o ratu. Naučila sam to da je taj umjetnik bio najveći umjetnik. Tako je. I baš mi se sviđaju njegove slike, jedinom se ne sviđa inspiracija. Znači sam navikla da je ova galerija puna veselih boja. U umjetničkoj galeriji BiH već duže vrijeme se sistematski metodološki bave muzejskom pedagogijom, pa tako imaju porodični i predškolski program, program za školski i srednjoškolski uzrast. Najavili su i digitalnu Android aplikaciju ArtC, koja djeci s razvojnim poteškoćama treba omogućiti bolje razumijevanje umjetnosti putem zvuka, teksta i animacije.